Oko 630 domaćinstava u selima Veliko Palančište, Kavanište i Stari Voćnjak dobit će kvalitetno vodosnabdjevanje. Mnogo će im to značiti s obzirom da se za vodu snalaze na razne načine. Normalno da će olakšati život zbog ljudi sami, zbog stoke, zbog svega. Ne znam šta tu reći, stvarno voda život znači. Pa svi znamo da je to jedna od osnovnih potreba ljudskih, je potreba za vodom. Tako da to je jedna od veoma bitnih stvari za normalan život. Ovaj projekat je od velikog značaja, smatraju u gradskoj upravi. Godinama mještani pomenutih sela muku muče sa nedostatkom vode. Njihov problem konačno će biti riješen, i to zahvaljujući vladi Republike Srpske, koja je za ovaj projekat obezbijedila 2,5 miliona maraka. Kada uspostavimo ovaj sistem, kada izgradimo ovu vodovodnu mrežu, onda ćemo na osnovu procjena stručnih lica i na osnovu tehničkih uslova vidjeti koliko je to zona obuhvata koju ćemo možda moći proširiti prema naseljima Jelovac i Crna Dolina. Znači to tek nakon završetka projekta. Za ovaj projekat će biti izgrađeno oko 60 km vodovodne mreže sa kućnim priključcima, gdje će biti ukupno priključeno na gradski vodovod oko 630 domaćinstava. Zaista na ovaj način ćemo riješiti dugogodišnji problem, mogu reći slobodno višedecenijski. Želim da naglasim i ovo da smo do ovog projekta došli upravo iz razgovora sa mještanima. Dolazili smo ovdje, razgovarali više puta na različite teme o infrastrukturnim problemima i projektima. Narod se složio, bili su jedinstveni da je prvenstveno prioritet da se riješi vodovod. Izvođač radova je preduzeće Hidrokop iz Banja Luke. Vrijednost je negdje 2,5 miliona maraka, rok je godinu i po dana, tako da imamo vremena i završimo to sigurno u roku. Rok za završetak radova je 18 mjeseci. Iz gradske uprave poručuju da planiraju posjetu svim mjesnim zajednicama na području grada kako bi se upoznali sa problemima mještana i pokušali ih riješiti.